od srca čestitam sretan Božić, blagdan obiteljskog okupljanja, mira, poštovanja i vjerujem da će nam snaga Božića pomoći i u svim savladavanju brojnih izazova koji su pred nama. Bilo ih je puno u ovoj godini, bit će ih siguran sam i u idućoj godini. Međutim, ovo je vrijeme kada moramo sabrati i misli i skupiti snage i energije za sve ono što nas čeka u idućoj godini. Vjerujem da će svi u krugu svojih obitelji danas lijepo provesti ovaj Božić. Božić provode u kontejnerima, tko je za to kriv? Je li to krivica? Što se tiče obnove, to smo već rekli nekoliko puta, dakle, ono što ide dobro, dobro idu ove javne ustanove, dobro idu više stambene zgrade, dobro ide nekonstrukcijska obnova, ono što moramo ubrzati je izgradnja zamjenskih obiteljskih kuća na Banovini i vidjet ćete kada se dovrše ove više stambene zgrade koje smo posjetili nedavno prigodom posjeta Petrinji, ogroman broj ljudi koji je danas privremeno smješten u kontejnerskim naseljima, dobit će svoje stanove i pravi smještaj koji smo između ostaloga nudili odmah, ako se sjećate, nakon potresa. I još jedan put ću reći da je jedan dio ljudi htio ostati blizu svojih kuća, ostati u Petrinji i zbog toga je još uvijek tamo u kontejnerima, međutim proces se nastavlja i svi imaju zadaću da ubrze. Prema tome, bavimo se Božiće. Treba li on otići? Nije ovo vrijeme za takve razgovore. A kad ćete razgovarati? Kako je zajedno što razumijemo, da posljedno se dotaknu Ukrajine, Naravno da smo slušali propovijed, kardinal imao jednu vrlo promišljenu i lijepu propovijed i poslao je poruku da pomognemo onima koji su žrtva agresije, a to je Ukrajina. Bilo bi dobro da su to neki zastupnici i sami dokučili prije nekoliko dana u Hrvatskom saboru, pa onda bi možda bilo bolje svima. Želio bih sretan Božić, blagoslovljen Božić svim Hrvaticama i Hrvatima širom svijeta, svim građankama i građanima naše domovine. Želim da im Božić prođe u miru, u zdravlju. Želim da ojačaju i obnove svoju vjeru, a oko nas bude puno ljubavi i nade da će nam biti bolje. Mnogi Božić provode... Mnogo navrata kazao sam da obnova mora ići brže. Slažem se s time i vjerujem da će iduća godina donijeti ubrzanje obnove. Brigu ova ministar Hladina treba otići? Pa sad svakako na današnji dan, na Božić, nije vrijeme govoriti o takvim temama. Biće govora, sigurno bit će vremena i rasprave o svemu. Svi koji su, pa ne znam. Što biste vi napravili? Jučer sam vidio njegovu izjavu, međutim, nemam nikakvih informacija o tome, a danas ne bih htio špekulirati, danas je Božić i poslao sam onu poruku i čestitku i mislim da je to sasvim dovoljno. Svi granični policajci, policijske službenice, službenici će dobiti rješenje ovaj tjedan i svi oni znaju zapravo gdje će raditi od prvog, dakle od trenutka kad prestane rad na graničnim prijelazima, odnosno granične kontrole prema Mađarskoj i Sloveniji. Dakle, mi smo i komunicirali to već više puta, da cijeli taj proces vodimo sustavno. Primijetili ste da smo, nakon što smo dobili zeleno svjetlo na Vijeću ministara unutarnjih poslova, na Vladu otišli sa novom uredbom o unutarnjem ustroju ministarstva unutarnjih poslova koja upravo odgovara na ovo pitanje. Prije toga smo razgovarali sa svima njima, razgovarali smo sa sindikatima i tu nema nikakvih iznenađenja. Dakle, svaki naš službenik koji više neće biti na graničnim punktovima zna točno i posao i mjesto gdje će raditi. Radi se, kao što vam je poznato, o 1034 policijska službenika. Dakle, sve je strukturirano, sve je rađeno na jedan vrlo postupan način, formalno utemeljeno na svim propisima kako to treba biti. Iz toga su proizišli i pravilnici koje smo donijeli, ja mislim, mogu slobodno reći, jedan posao koji je stvarno napravljen kako spada.